zadovoljni sa aktualnim prijepodnevom za koje smatramo da smo i predstavnicima oporbe i predstavnicima pozicije pojasnili odgovarajuće odgovore na zastupnička pitanja i u političkom smislu potvrdili i stabilnost parlamentarne većine. Ja sam smjer reformskih aktivnosti i postignuća na kojima vlada radi, a to je prije svega suzbijanje negativnih posljedica na gospodarsko rast u vremenima krize sa kojom smo suočeni. Osvrnuli se na izvješće o sastancima Europskog vijeća. Također komentirali smo i ovaj komentar agencije Fitch koja je potvrdila kreditni rating najviši do sada, dakle BBB+ sa stabilnim izgledima, što govori o tome da smo zaista u reputacijskom smislu konsolidiranog međunarodnog položaja i prema financijskim i gospodarskim institucijama kao i međunarodnim i domaćim financijskim tržištima dobro sudjelovali na kreditni rejting i politička stabilnost koje je kondicija se neklano i ulazak u europodručje, europski stabilizacijski mehanizam, šengenski prostor, kvalitetna apsorpcija sredstava iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti te naravno krizne mjere vlade. Ono što je dobro je i turizam o kojem su spomenuli koji će utjecati na rast BDP-a, a posebno mi se važno čini i to što je Hrvatska rapidno nastavila smanjivati javnog duga u BDP-u, sad smo na 68,4%. Također, ne samo Fitch, nego i druge međunarodne financijske organizacije revidiraju svoje prognoze Hrvatsku. Ono što im je svima zajednički nazivnik je da svi sada očekuju, unatoč usporavanju globalne ekonomije, veći rast gospodarstva u Hrvatskoj u ovoj 2023. godini. Osvrnuli smo se i na obnovu od potresa, fond solidarnosti prema informaciji potpredsjednika Bačića. Dakle, imamo 1,3 milijuna eura, rok za potrošiti ta sredstva i za zagrebački i za petrinski potres je 30. lipnja. Trenutno smo na 731 milijun eura koji su potrošeni, dinamika se izrazito ubrzala i tu smo uvjereni da će ovako dobrom dinamikom i aktivnošću svih resora korisnika ta sredstva biti u potpunosti apsorbirana, ali za nastavak procesa obnove nakon 36. podsjećam da smo iz sredstava nacionalnog plana oporavka i otpornosti osigurali dodatnih 1,2 milijuna eura. Prema tome, taj proces ide dobro. A potpredsjednik Bačić radi naravno i na osvomu se na javnu infrastrukturu, a što se tiče privatnih zgrada i tu se ubrzavaju procesi, osobito rješenja koja će omogućiti da ljudi napuste privremeni smještaj. Obišli smo i dvije županije, Požeško-slavonsku, danas Brodsko-posavsku, to su važne poruke za razvoj naših slavonskih županija. Prošloga tjedna, kao što ste vidjeli, potpisan je ugovor između predstavnika LNG Hrvatske i norveške kompanije PIXSELL. Riječ je o sporazumu temeljem kojeg ćemo više nego udvostručiti kapacitete broda LNG Hrvatska sa 2,9 milijardi kubika plina na 6,1 milijardu kubika plina. Taj ugovor vrijedan je 23 milijuna eura. Uz to, naravno, idu i ulaganja u širenje plinovoda kako bi Hrvatska i konkretno operacionalizirala odluku vlade kojim idemo za pozicijom energetskog regionalnog čvorišta. Što se tiče odluka u vezi novog zagrebačkog nadbiskupa Dražena Kutleše, zahvalili smo, kao što ste vidjeli, kardinalu Bozaniću na njegovoj službi, na odličnoj suradnji, te izrazili dobre želje novo imenovanom zagrebačkom nadbiskupu monsinjoru Draženu Kutleši i naravno odličnom i sustavnom strukturiranom suradnji kako imamo do sada, jer imamo svojstvo kao predsjednika Hrvatske biskupske konferencije, ali i ranije kao biskupa koji je bio zadužen za odnose sa državom. To je što se tiče od aktivnosti prošlog tjedna. Izvijestili su nas kolege o rezultatima izvanrednim prijevremenim izborima u biti za gradska vijeća i općinska vijeća, Varaždinča, Barkal i Kupnica. Primili smo na znanje te rezultate. U svakom slučaju ono što je važno tu, tako da nije bilo izbora za čelnu osobu gradskih, odnosno općinskih vlasti, dakle za gradonačelnike i lokalnu vlast. I inače mi smatramo za to da nije da
pretjerani izvanredni izbori i raspuštanje na lokalnoj razini ne donose neku korist, niti neki posebno veliki odaziv birača. U svakom slučaju mi ćemo nastaviti kao i do sada surađivati po jednakim načelima sa svim jedinicama lokalne i područne samouprave, kao što smo to činili.